Dobrodošli u 7. dan. Danas se bavimo pitanjem što rade Bitcoin rudari. Jučer smo učili o Bitcoin blockchainu, to je nepromjenjiva digitalna knjiga koja bilježi sve transakcije. Ali to postavlja veliko pitanje, tko zapravo dodaje transakcije u blockchain? U tradicionalnim financijama transakcije obrađuju centralizirani entiteti, vaša banka, PayPal ili Visa. Te institucije odlučuju koje transakcije prolaze, a imaju moć i cenzurirati, poništiti ili zamrznuti plaćanja po vlastitom nahođenju. Bitcoin uklanja ovu centraliziranu kontrolu i zamjenjuje je rudarima, neovisnim sudionicima koji obrađuju transakcije. Kako bi osigurao da nijedan pojedinačni entitet nema kontrolu, Satoshi je dizajnirao rudarenje kao otvoreno globalno natjecanje, gdje rudari konkuriraju za pronalaženje valjanog bloka, a otprilike svakih 10 minuta jedan to uspješno i učini. I time stječe pravo dodati ga u blockchain. Najzanimljiviji dio je, svatko, bilo gdje, može sudjelovati sve dok poštuje Bitcoinova pravila. A zašto se rudari natječu? Jednostavno, zbog nagrada. Ako rudar pobjedi, on zarađuje i novo iskovane bitcoine i naknade za transakcije iz bloka koji dodaju blockchain. Ti novoiskovani bitcoini trenutno iznose 3,125 BTC-a po bloku. Ovaj ekonomski poticaj drži rudare u natjecanju i osigurava da mreža ostane decentralizirana i sigurna. A kako se rudari natječu? U svojoj srži rudarenje je utrka, ali ne onakva kako većina ljudi zamišlja. To je poput preciznog golf meča s tisućama igrača. Svi nastavljaju zamahivati, pokušavajući postići rezultat ispod određenog praga. No prvi koji to učini, pobjeđuje u rundi. A igra počinje iz početka. Svaki rudar uzima podatke o transakcijama i obrađuje ih kroz kriptografsku funkciju zvanu heširanje, o čemu smo govorili jučer. Ovaj proces heširanja sažima informacije u jedinstveni broj fiksne duljine, kojeg zovemo hash. Ali ovaj hash nije samo nasumični, on mora zadovoljiti strogi uvjet. Hash mora biti ispod određene ciljne vrijednosti koju postavlja mreža. Što je broj niži, to bolje, kao i u golfu. Rudari prilagođavaju malu varijablu bloka zvanu nonce, mijenjajući je sa svakim pokušajem kako bi proizveli novi hash ponavljajući proces dok ne generiraju broj ispod ciljnog praga. Prvi rudar koji generira valjani hash pobjeđuje u rundi i dobiva pravo dodati sljedeći blok u blockchain. Što više heševa rudar generira u sekundi, veće su mu šanse za pobjedu. Zato rudari koriste specijalizirani hardware i troše energiju. Što čini Bitcoin otpornijim na cenzuru od tradicionalnih financijskih sustava? Pa ovo otvoreno natjecanje, ono osigurava da nijedan rudar ne kontrolira koje transakcije bivaju obrađene. Čak i ako jedan rudar odbije uključiti transakciju, drugi imaju financijski poticaj da je dodaju u sljedeći blok. Iako entitet može odlučiti zanemariti transakciju, sustav nagrađuje one koji obrađuju valjane transakcije, osiguravajući da nitko ne može trajno staviti adresu na crnu listu, zamrznuti vaša sredstva ili spriječiti prolazak plaćanja. A zašto je energija važna? Pa energija čini prijevaru nepraktičnom. Promjena prošlih transakcija zahtijevala bi ponovno izvođenje svih računalnih operacija diljem cijele mreže. To je astronomski skupo i gotovo nemoguće. Energija potiče poštenje. Rudarenje je skupo. Jedini način da se zarade bitcoini je igranje po pravilima i doprinos osiguravanju mreže svojom računalnom snagom. I energija osigurava globalni konsenzus. Budući da se tisuće neovisnih rudara natječu, ni jedan pojedinačni entitet ne može kontrolirati ili mijenjati blockchain u svoju korist. Kako cijena bitcoina raste, tako raste i njegova hash stopa. To je mjera ukupne računalne snage koja osigurava mrežu. Viša hash stopa znači da više se rudara natječe, čineći mrežu još čvršćom i otpornijom na napad. Zanimljiva činjenica, svakih 10 minuta iskopa se novi blok. Trenutno je nagrada za blok 3,125 BTC-a. To znači da ako posjedujete 3,125 BTC-a, u nekom trenutku svi rudari na svijetu natjecali su se punih 10 minuta da iskopaju Bitcoin koji vi posjedujete. Toliko truda ulazi u osiguravanje mreže. Bitcoin rudarenje nije samo stvaranje novih Bitcoina,
To je okosnica Bitcoinove sigurnosti, decentralizacije i otpornosti na cenzuru. Ali rudari ne kontroliraju Bitcoin, već to čine čvorovi ili nodovi. Sutra ćemo istražiti kako oni provode pravila. Vidimo se.